Pjevačici Danijeli Martinović ovih je dana uručeno vrijedno priznanje. A kako je povjerila našem Klaudiju Kramariću, ova će joj nagrada zauvijek zauzimati posebno mjesto u srcu. Zašto? Pogledajte to u priči koja slijedi. Švicarski zlatni runolist, zlatnik koji Švicarska katolička crkva dodjeljuje najboljim glumcima i pjevačima za njihova ostvarenja, dodijeljen je Danijeli Martinović. Pjevačica je nagrađena za izvedbu Pater Noster, odnosno Oče naša, u tek predstavljenom filmskom mjuziklu Jedna žena, priča o ljubavi kraljice mira, koji svjedoči o fenomenu Međugorja. Želim se zahvaliti zato što se uopće mene sjetili da ja mogu doprinijeti svojim prisustvom u ovom prekrasnom projektu. Poznata je pjevačica u filmu posudila glas jednoj od međugorskih vidjelica. Danijela pjeva u činu samog ukazanja. Svojim glasom i izvedbom skladbe pjevačica, za koju mnogi kažu da ima anđelski glas, oduševila je sve. Nije mi baš bilo jednostavno izgovarati latinski, ali na kraju je to stvarno ispalo iznenađujuće dobro. Jedno prekrasno iskustvo zapravo. Danijelin glas utkan je tako u mjuzikl koji govori o 30-godišnjoj povijesti gospinih ukazanja u Međugorju. Tekst i glazbu za film potpisuje Fra Šimun Šito Ćorić. Svoj doprinos mjuziklu dalo je više od 500 umjetnika, između ostalih Džiboni, Dado Topić, Meri Cetinić i mnogi drugi. Od svih pjevača, a Hrvatska je, hvala Bogu, bogata stvarno dobrim, kvalitetnim pjevačima, da se eto i mene sjetio od svih tih imena, a onda povrh svega da su eto ljudi u Švicarskoj prepoznali od svih interpretacija upravo moju i da su je nagradili. To je stvarno za mene jako, jako velika stvar. Mjuzikl je do sad objavljen na 7 jezika, u pripremi su prijevodi na kineski i ruski. Kroz 5 godina koliko se snimalo, ekipa je proživjela nevjerojatna iskustva. Recimo Dado Topić pjeva kad on jednom nazove Ivicu u 11 sati na večer i kaže ja bi došao noćas da snimimo pjesmu. Nešto me goni da snimimo tu pjesmu. I onda naravno oni mene zovu u Švicarsku u 3 sata poslije ponoći, 24 minute, oni mi šalju, to je to, otpjevano. I prođe nekoliko dana kad iza toga ja vidim, to je točno godišnjica 25.6. prvih gospinih ukazanja u Međugorju. Za Danijelu, koja kaže kako je njezin život satkan od duhovnosti, angažman u mjuziklu bio je nezaboravno iskustvo. Imam prekrasna iskustva sa Međugorjem. Bila sam čak davno na jednom ukazanju. Sve ono što je sakriveno možda od očiju šire javnosti želim da to prođe u svijet, da dopre do ljudi u cijelom svijetu, jer to je zaista istina. Gospa je zaista tamo. Koliko vam je duhovnost recimo bitna u životu? Duhovnost je paukova mreža moga života. Isprepleće apsolutno sve i bez toga ništa za mene ne bi imalo smisla.